Cool baza za otok. Ajmo vidjeti kako se radi. Znači treba nam ovo, okej. Znači prvo krećemo s bijelim blokovima, dobro. Dirt za ovo, dobro. Neka fora dekoracije crvene, dobro. Fora. Aha, ajde bijelo opet. A to ide opet bijelo, okej. Ovo moramo staviti, dobro. To će vjerojatno biti za palme. A ovo je za svjetlo. Interesantna boja. Ovo je top build za nekakve partije i to. Pozovete ekipu i uživate. Aha, ovo je kao crni prozor da nas ljudi ne gledaju izvana, dobro. Top. Još ovo malo za dekoraciju, dobro. To samo bogati mogu, ali dobro.